Hajmo sada čuti kakvi su naši prijatelji u razredu. Izvoli, Arijana. Ivan je, dragi moj prijatelju, Ivan je ljubazan, pametan, dobar, zanimljiv i živahan. Hvala. Ivano? Ti si zanimljiva, dobra, živahna, pametna i ljubavna. Odlično. Marko? Ja, moja prijateljica. Ti si dobra prijateljica, igra na krabrenje. Odlično. Gabriela? Marko, prijatelju moj, ti si energičan, prilagodljiv, odlučan, hrabar i jednostavan. Odlično. Teja? Mateju, prijatelju moj, ti si pametan, drag, lijep, smješan i zanimljiv. Odlično. I Matej? Ja, prijateljiću, ti si dobra osoba, lijepo pišeš, lijepo crtaš, pametan i što je ta. Odlično. Ajde mi još sad pokažite svoje cvjetiće. Odlično.